Pa nismo na predsjedništvu zbrajali glasove jer bi se vjerojatno posvadili oko toga, ali što se tiče današnjeg gostovanja drugog čovjeka NATO-a u Hrvatskom saboru, želim reći da on ne dolazi ovdje samo zbog političkih stranaka. On ovdje dolazi zbog građana Republike Hrvatske, kako bi čuli kako NATO gleda na tu misiju, odnosno aktivnost ENSAT-u NATO-a, rekli smo da ima svoje gradacije, ovo je aktivnost, to nije misija, i želimo da hrvatski građani čuju ono što je istina. Upravo, uporno ponavljamo da nema ovdje dvije istine, samo jedna istina. Istina je ta da se Hrvatska ni na koji način ne uključuje u ratni sukob s Rusijom. Istina je ta da hrvatski vojnici i časnici neće i ne mogu ići u Ukrajinu. I to su bile one ključne primjedbe koje su u prvom trenutku došle od predsjednika Republike, a koje onda nekritički prihvatio i dio oporbe. I želimo da jednostavno, budući da ne vjeruju vladi, da ne vjeruju HDZ-u, koalicijskim partnerima, da to čuju od nekoga ko se time zaista bavi. A ovdje dolazi čovjek koji to jako dobro razumije i iznenadio me način na koji su pojedini zastupnici pa i pojedini klubovi s podcjenjivanjem govorili o čovjeku koji predstavlja jednu, u stvari najmoćniju vjerojatno vojnu organizaciju na svijetu, u kojoj se Hrvatska uključila 2009. godine nakon zahtjevnih pregovora. To nam je osiguralo stabilnost, mir, to nam je osiguralo i gospodarski napredak. I sada na jedan vrlo provincijalan pa i primitivan način dio zastupnika govori o NATO savezu. Neki me ne iznenađuju, ali ima političkih opcija i političara od kojih sam očekivao ipak više odgovornosti. Jer ovdje se radi o državnim interesima. Ovdje se radi o miru i sigurnosti, nema ovo veze sa predizbornom kampanjom. Ovdje šaljemo poruku kuda želimo ići i koji je naš smjer. I da su se tako ponašali naši prethodnici početkom 90. godina, ili kada smo pregovarali ulazak u NATO, pa onda kasnije u Europsku uniju, kao što se sad ponašaju pojedini političari iz oporbenih klubova, ne bismo mi ostvarili ni jedan od ciljeva koji smo tada zadali. Niti bismo bili suverena i samostalna i demokratska država, niti bi ušli u Europsku uniju i NATO, jer to što pojedinci rade je provincijalno ispod razine onoga što se očekuje od onih koji se bave politikom.